Košarkaši Alkara prekinuli su uspješan niz baranjaca od 3 uzastopne pobjede u prvenstvu te su im nanijeli poraz u Dardi s kojim su ih ponovno spustili u donji dio ljestvice. Alkar je vrlo sretno slavio u prvoj utakmici u Sinju na početku prvenstva, a sada su gosti ostvarili i drugi trijumf protiv Darđana i to ipak nisu očekivali domaći žuti. Susret je bio izjednačen na cijeli ogled, a utakmica se okrenula na stranu gostiju u posljednjoj četvrtini koju su Sinjani dobili rezultatom 22-12. Alkaru se otvorilo, pogađali su s vanjskim šutevima, a čvrsta obrana Darde je popustila i dogodio se logičan poraz momčadi trenera Senada Muminovića. Najbolji strijelci susreta bili su Gaurina iz Alkara i Budimir iz Darde s 23 postignuta koša. No vrijedi istaknuti i 100% učinak centra domaćih Perajice koji je iz 8 pokušaja iz igre pogodio 20 poena. Ipak ostali nisu bili na visini zadatka kao Budimir i Perajica i to je rezultiralo 6. porazom Darđana u prvenstvu.